Dobar dan, lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav iz Indije. Nalazim se u Ašamu, Adinamu, mog gurua Paramahamsa Nityanande. Moje ime je Ma Nitya Guru Svatikananda, duhovno ime dato od mog gurua koji je avatar, inkarnacija, najveći događaj u univerzumu, a nešto što se dešava nakon par tisuća godina. Ovdje se nalazim jer kao ispunjenje moje životne želje, odnosno od kad je počelo moje traženje, nekako moj cilj je bio doći živjeti uz gurua. Jer su sve sveti spisi i svi guru i knjige koje sam čitala kažu da je najveće postignuće, najljepši život provesti uz gurua. To iskustvo imam sada priliku i živjeti. Tu želju i to iskustvo imam priliku i živjeti. Swamiji kaže da onako kako mi sebe doživljavamo, kako mi sebe percipiramo, odnosno kakve mi misli gajimo prema sebi, prema okolini, prema odnosima koje imamo, prema poslu, prema uspjehu, prema novcu, prema univerzumu, prema Bogu, prema religiji, prema svemu kakvo mi imamo percepciju, takav život i kreiramo. Znači šta god imali u životu, mi ga kreiramo sa načinom na kojem razmišljamo. Ako dolazimo iz prostora u kojem smo mi bespomoćni, mi sebe smatramo kao ljuskom od oraha, kako se ono kaže u narodu, gdje nas onda valovi života ljuljaju, bacaju, razbijaju nas od obale života. To je jedan način na koji razmišljamo, gdje barem sa koliko ja puno ljudi razgovaram i sa puno ljudi komuniciram, iz mentaliteta iz kojega dolazim, to je nažalost jednostavno tako. Da mi sebe promatramo kao mala, sićušna, nemoćna bića kojima je nametnuto, život nametnut, a život nepravedan i nametnuta. Međutim, kada smo mi spremni čuti drugačije odgovore, tada smo spremni preuzeti odgovornost za svoj život i odgovornost za promjenu svega što imamo. Kada mi shvatimo da smo mi kreatori naših misli, da sve ono što mislimo u biti je kreiramo, znači stvaramo. Šta god mi mislili o sebi, to imamo u životu. Ako mislimo da nakon 30. 40. život ide ovako, moramo biti bolesni, trebamo dobiti nekakvu bolest zato što iz našeg dosadašnjeg iskustva, iz okoline to vidimo. I mislimo da je to tako i nema šanse da to ne dobijemo, bez obzira šta je, bilo dobro ili loše. Stoga, način na koji percipiramo sebe, kada shvatimo da smo mi kreatori, da mi sve što u našem prostoru, u našem umu gajimo, imamo, to je ono što i imamo u našem životu. To se odražava i u našem životu. Pa ništa ljepšeg od toga, od te kognacije, te nove kognacije, da smo mi moćna bića, moćna duhovna bića koje imaju iskustvo ljudskog tijela, tako da ne moramo ići na lov na vještice ili u lov na vjetrenjače, već jedinu osobu koju trebamo promijeniti smo mi sami. Kada mi imamo tu promjenu, onda se jednostavno sa te više perspektive sa koje promatramo sebe i život, jednostavno nam se cijeli život i situacije u životu mijenjaju. Dolaze na uspješne stvari jer smo ih mi tako kreirali. Swamiji kreira programe, Paramahamsa Nityananda kreira programe gdje nas uči tome. Znači mi kad smo spremni dobivati odgovore, mi srećemo i vodstvo, više vodstvo u obliku gurua. Guru je netko ko pali svjetlo znanja u našem svijesti, u našoj tami neznanja. Znači prihvatiti vodstvo gurua je vrhunac ispunjenja onog života koje nam onda nas vodi do naše konačne ispunjenja svrhe života. U međuvremenu imamo učenja, imamo vodstvo, imamo procese gdje mi čistimo svoje naslage znanja, stečenih navika, bez obzira kakve jesu, i mijenjamo naš cijeli život. A Swamiji kroz serije, kroz različite programe koje nudi nama naše prosvjetljenje, nudi nama našu promjenu.
Sljedeću, sad što bih odmah najavila, 29. listopada je besplatan online program gdje se svatko može uključiti, ostavit ću link da se možete pogledati, koji se naziva proboj svjetlosti garantirano. Znači, dešava se 29. Zatim, to je u biti priprema. Svi programi koji se dešavaju do 16. prosinca su u biti priprema čovječanstva, priprema ljudi na veliki kolektivni svjetski proboj svjesnosti je u takozvanom programu Mahasada Shivoham, gdje se u biti naše unutarnje biće doživa ogromnu transformaciju, gdje se jednostavno podižemo na izuzetno visoke razine svijesti, gdje onda naš život postaje drugačije, postaje uspješniji. Svakome su otvorena vrata, naravno. Naše unutarnje traženje, naša unutarnja vatra za promjenom i za ostvarenjem onoga što želimo, za dobiti svjesnost što u biti želimo, kakav želimo život imati, je upravo taj program koji je superverzija unutarnjeg buđenja, odnosno programa koji se dešava inače tijekom cijele godine, koji se naziva Inner Awakening, a ovaj u prosincu su obično ekstra, super, gala programi. Ovaj program se naziva Mahasada Shivoham. Što on sve donosi? Već sam nešto načela, nešto o tome. Ostavit ću link, pogledajte si, ostavite pitanja, postavljajte pitanja, sve što vam nije jasno vezano za bilo šta. Ja sjedim ovdje u epicentru odakle se emitira svo to znanje, odakle se kreiraju prilike za naše buđenje. Ostavite komentar, postavite pitanja, ja sam tu da vam pomognem, jer ne ja, nego kroz mene će se ta pomoć desiti. Sve moći, sve inicijacije koje sam dobila, koje smo svi ljudi ovdje koji žive kao Adinavasi u ovom prostoru, dobili smo izuzetne moći da možemo komunicirati sa vama, da možemo pomoći da ostvarite ono što vi želite u svom životu, šta god to bilo. Pitajte, kako bi se reklo, kucajte, otvorit će vam se. Ja vam stojim na raspolaganju i nije ništa slučajno. Ovo što sada slušate je upravo za vas, jer u kosmosu, u univerzumu ne postoje slučajnosti. To znamo već i odavno. Znači, ako ovo slušate vi, to je namijenjeno za vas. Pozivam vas i stavljam se na raspolaganje. Hvala, do sljedećeg videa, do sljedećeg slušanja. Hvala lijepo i Nityananda.